Primitivizam, predrasude, defetizam, licemjerstvo, pohlepa, stanje duha, je li važnije imati ili biti? O svemu tome govori Hadži Hafizbegovićev autorski projekat u kojem je dao autentičan prikaz bosansko-hercegovačke stvarnosti. Hadži Hafizbegović glumi profesora matematike koji je ostao bez posla. Riječ je o čovjeku koji gubi radno mjesto, a time i materijalnu sigurnost, i to samo zbog toga što govori istinu. Kroz predstavu Hadži Hafizbegović se dotiče aktuelnih tema, politike, vjere, biznisa, ali i pošasti kao što su droga, prostitucija, kladionice, alkohol. Samuel Clemens, 1876. piše jedan od najznačajnijih romana u povijesti ili istoriji, hoćete Amerike, doživljaj Thomas Sawyer. Samuel Clemens je Mark Twain. 1886. piše roman koji je promijenio istoriju američke književnosti. Ernest Hemingway kaže, do pojave romana doživljaj Huckleberry Finna, američka književnost nije postojala. Poslije Huckleberry Finna ništa nije bilo tako dobro. Čuveni Ernest Hemingway. Samuel Clemens ili Mark Twain rekao je, bolje živjeti bez priznanja koje si zaslužio nego sa priznanjem koje nisi zaslužio. Samuel Clemens rekao je da zdrav razum i sreća nikad nisu bili dobitna kombinacija. Mi smo uvijek iznenađeni s njegovim talentom glumačkim, a drago nam je pošto dovodi moga mi, ako Bog da, za 10 dana u Dobo Jug dolazi s ovom istom predstavom. Radujemo se da naši sugrađani to vide, a mi smo prezadovoljni. Je li sve zaista do nas? Pa vjerujte, evo vidite ovaj komad o čemu on govori, baš govori o trenutnom našem problemu koji mi imamo u našoj državi, znači do nas je, evo, i do kamermana, i do vas, i do mene. Edukativno kao prvo, animatorski, poticateljski i sustavna je, ona nas uvodi u one elementarne probleme koje trebamo rješavati svi zajedno. Je li sve do nas? Naravno da je, uvijek je bilo, samo smo to zaboravili jer smo opsjednuti ovim izobiljem oko sebe koje nemamo, pa smo onda još više pohlepni, znatiželjni i izgubimo se onda u svemu tome. Autor ove drame, Emir Hadži Hafizbegović, kazao je kako je jako sretan što je opet mogao posjetiti Maglaj, te da ga za ovaj grad vežu lijepe uspomene. Jako sam sretan da sam večeras u Maglaju. Zahvaljujem se Nini Munjevac, onaj Salkić, koja me pozvala. Često me ljudi pitaju na raznim mjestima što nam ne dođe. Kažem, pozovite me pa ću doći. Znači, žena je dobila moj kontakt prije mjesec dana, pozvala me. Ja sam na taj poziv odgovorio. Ja inače volim Maglaj, dolazio sam ovdje i ranije i želim se zahvaliti publici koja je bila, vjerujte mi, još sam pod utiscima te reakcije koja zove tišina. Tišina je najbolja reakcija na ovu vrstu dramske forme. Jel? Kakav je motiv imao za nastanak ovog autorskog projekta? Pa naglavno mi je ono što sam rekao i nakon predstavi u petominutnom tom obraćanju publici. Dakle, stanje duha je problem bosansko-hercegovačkog društva. Ja mislim da smo mi svjesni i socijalne karte malog običnog čovjeka i da ni tu stvari ne stoje dobro, ali nekako, znate onu priču da smo svi bili zdravije glavi u toku onaj agresija, znam šta ste vi prolazili ovdje u toku agresije, ali nekako mentalni narativ današnjeg čovjeka je vrlo, vrlo, kako bih rekao, zabrinjavajući. A on nije samo posljedica loše socijalne karte. Vi imate ljudi koji jako dobro žive, koji se liječe od depresije, koji piju antidepresive. Pričao sam o tim nekim stvarima koje su postale vrlo alarmantne u našem društvu. Kladionice, droga, kamata, prostitucija, alkohol i tako dalje. I uglavnom moja želja je bila da osim te glumačke vještine pošaljem i poruku. Znate, najlakše mi je bilo sastaviti ova tri lika koje ljudi vole i ja to jako poštujem. Hilmin Konak,
Samira iz Lud Bunje normalan i recimo ovog Fadila Opančića iz serije Dva smo svijeta različita i napraviti neku priču od 80 minuta, to bi salve smijeha bila. Međutim, nije vrijeme za to. Mislim, kako nije vrijeme, u seriji je vrijeme, ja ću raditi ponovo sad, verovatno seriju Hilmin Konak, to je moj posao, ja sam profesionalac i ja jako poštujem te likove. Ali mislim da glumac mora biti polivalentan. Glumac mora biti esnavski heterogen i glumac mora igrati i audiciju i Kralja Lira i Otela i Hilmiju. I onda sam se ja odlučio na ovu formu da igram profesora matematike koji kroz svoju sudbinu priča o, kako bi rekao, stanju duha. I ovo nije priča o Bosni i Hercegovini, ovo je priča, vjerujte mi, kad se okvir taj raširi, ovo je priča i Evropske unije, i Amerike, i Rusije, i susjeda naših. Ja sam pokušao poslati poruku koja nije samo, kako bi rekao, mentalna matrica bosansko-hercegovačkog društva. Mi živimo u opasnom svijetu, u zombiziranom svijetu, u svijetu srušenih sistema vrijednosti, u svijetu krda, stada, u svijetu smanjene slobode, u svijetu nadolazećeg fašizma. I jedina odbrana od takvog džahalijetskog svijeta, od takvog sotonskog svijeta je zapravo rad na sebi. I ako se potrudite da radite na sebi, ako se vratite iskonskim porodičnim vrijednostima, ako se vratite prijateljima, ako pojačate empatiju, ako imate svijest o tome da se i najružnije stvari mogu prevazići sopstvenim, kako bi rekao, radom na sebi, ako atrofirate svoj ego, ako radite na, kako bi rekao, empatiji. Šta njemu daje snagu? U čemu nalazi sabor? Šta ga čini sretnim, a šta ga rastuži? Postoje neka četiri stuba na koje ja stojim. To je ono, Bog, moja porodica, moj posao, gluma i moja domovina Bosna i Hercegovina. To su neki ankeri i neki reperi meni važni u životu. Kad god se neki taj anker zaljulja, meni nije dobro. Da li mi se zaljulja, ono, kako bi rekao, odnos drugih ljudi prema Bogu, pa vidim na kakav skaradan način tretiraju svevišnjeg, nisam dobar. Kad mi se, ne daj Bože, šta u porodici zaljuljalo, nije čovjek dobar. Kad mi se posao zaljulja, ako što ne radim zadnjih skoro dva mjeseca zbog jedne povrede na nozi, opet nisam dobar. I naravno, kad mi se Bosna zaljulja. To su neki meni bitni ankeri u životu. Što se tiče tuge, ja, kako rekao, optimizam je zdravlje duše. Ja sve čitam kao kušnju i nisam sklon nekim tugama, apatijama, a prolazio sam ekstremno teške stvari u životu, baš ekstremno teške stvari. Nisam vam tebi medijem rekao? Pa, nikad. Što je, kako bi rekao, isto jedna vrsta kušnje, mislim, ono, i to sam rekao, sve dok razmišljamo dunjalički, a ne i onako ahiretski, imat ćemo uvijek dunjalčke probleme. Ali, ako me sad baš konkretno pitate, ono, slušajte ba ljudi, dobru muziku, čitajte dobre knjige, emitirajte ljubav i eto, zadovoljnog insana, budite ono blizu svoje porodice, ali ne puno. Jer ne valja ni stalni kontakt, ono, kaže, vaša djeca jesu vaša djeca, ali to su strijele ispaljene iz vaših lukova koje će same naći metu. Tako da im treba dozvoliti izvjesnu slobodu, ali biti u njihovoj blizini. Eto, to je to otprilike.